Ako je nešto u hrvatskom društvu vruća tema, to je onda sigurno pravo na pobačaj ili prekid trudnoće. U raznim raspravama spominju se zabrane, ograničenja, a često se u diskusiji zaboravljaju žene i djevojke koje se sa cijelom situacijom moraju nositi. Znaš, Dinka, ja se sjećam u srednjoj školi da je jedna cura iz susjednog razreda, u drugom razredu srednje, ostala trudna. I mislim da je već tad bila prekinula s dečkom, a kako je bila maloljetna, posvajanje nije bilo opcije jer naime postoji period od godine dana u koji se djevojci ostavlja prostor da odluči što želi napraviti. Siguran sam da joj nije bilo jednostavno niti lako pričati sa svojim roditeljima, a kako sam se već odselio u Zagreb, ne sjećam se zapravo što se do kraja dogodilo, ali kad pomislim na to, siguran sam da joj nije bilo jednostavno i lako. Da, neželjne trudnoće nisu rijetkost. I ako želimo smanjiti broj neželjenih trudnoća, svakako više moramo educirati mlade i više razgovarati sa mladima o sigurnom seksu. Nažalost, dan danas žene i djevojke koje se odluče za pobačaj su dodatno stigmatizirane u našem društvu. Mislim, to je meni potpuno apsurdno. Mislim, pobačaj je legalan već skoro 40 godina prema zakonu o zdravstvenim mjerama za ostvarivanje prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece. Da, slobodno odlučivanje. To zvuči genijalno. Pogotovo zato što većina trudnoća u ranoj dobi su pa najčešće neplanirane i dobar dio njih je neželjen. Tako je. Mislim, tek kad stupaš u spolni odnos, sigurno ti nije prva ideja za zasnivanje obitelji. Sigurno je tu neka želja za intimnošću, znati želja ili na kraju krajeva samo zaljubljenost. A nekad smo, treba i to reći, pod pritiskom vršnjaka, partnera i medija ili pod utjecajem droga i alkohola, no kako god da je došlo do neželjene trudnoće, kada je rezultat testa pozitivan, treba donijeti važnu odluku. Da. Važnu odluku, upravo to. A ta odluka će u velikoj mjeri odrediti vašu budućnost i ovisi o raznim faktorima. Ovisi o vašim mogućnostima, zdravstvenim mogućnostima, ekonomskim mogućnostima, društvenim itd. Ovisi o željama i planovima za budućnost, ali i o moralnim stavovima i o svjetonazoru. Za neke je osobe prekid trudnoće apsolutno neprihvatljiv. I to je u redu. Da. Za neke druge je to u tom trenutku jedino moguće rješenje i to je također u redu. A za neke pak je to nemoguća odluka, tako da se moraju odvagati svi razlozi za i svi razlozi protiv. Tako je. Ja vjerujem da ono što sve djevojke u tom trenutku trebaju jest podrška, otvoren i iskren razgovor o mogućim rješenjima. Da. Mislim, to je sigurno neko stanje panike i straha od osude i reakcije roditelja i okoline. Međutim, zaista je važno naglasiti da je odluka o pobačaju vaša i isključivo samo vaša. U Hrvatskoj se prekid trudnoće može obaviti na zahtjev žene do isteka 10. tjedna, a nakon toga u posebnim uvjetima i uz odobrenje komisije. Pobačaj na zahtjev je dopušten skoro u svim zemljama Europske unije, a u Hrvatskoj se godišnje prema službenim statistikama napravi oko 3.500 pobačaja. Da, iako, kao što vidimo, već se niz godina u okviru različitih aktivnosti i znanstvenih disciplina vode debate i zaista nema jasnog konsenzusa kada život zapravo i zaista počinje. Iako zato potencijalni život ima vrijednost, treba naglasiti da embrij nije dijete i da prekid trudnoće nikako nije ubojstvo. Da. I legalni pobačaj čuva život i zdravlje žene. I iskustvo iz prakse svih ginekologa i ginekologinja govori jednu stvar, da ako žena se odlučila na pobačaj, ona će ga izvršiti. I bilo kakvo zabranjivanje i ograničavanje prava na pobačaj neće tu ženu odvratiti od njene odluke. Dapače, to će ju samo prisiliti da traži neka druga rješenja koja, nažalost, nisu dobra. To su rješenja, na primjer, poput odlaska kod nestručne osobe koja bi izvršila pobačaj u nekakvim lošim i nesigurnim uvjetima i time dovela u opasnost sam život i zdravlje žene. Da, mislim, žene su izvršavale pobačaj tisućama godina. Nekada su za to koristile biljke, nekada razne supstance, oštre predmete, bacale su se niz stepenice ili visokih, velikih visina i na druge načine pokušavale naprosto indicirati spontani pobačaj. U tim pokušajima su nerijetko i umirale i dan danas 22 milijuna žena svake godine prolazi kroz nesiguran pobačaj, a oko 50.000 ih umire od posljedica takvih pobačaja. Da. U Hrvatskoj stanje nije idealno, no kontracepcija je relativno pristupačna, pravo na pobačaj i dalje je zagarantiran.
I ako vas je strah ili sram razgovarati sa vašim roditeljima ili sa nekim iz vaše obitelji, razgovarajte sa vašim liječnikom i dobro se informirajte. I zapamtite, uvijek inzistirajte na kontracepciji koja će vas zaštititi od spolno prenosivih bolesti ili od neželjene trudnoće i uvijek inzistirajte na svojim pravima. Pravo na reproduktivno zdravlje uključuje pravo na pobačaj. I ako se odlučite za prekid neplanirane trudnoće, ovo pravo morate moći ostvariti.